ti bliže da ne bu prešao tako da je još došao. Puca je, bate, kaj probaj. Au! Hajde! Ljudi, ako prema mene na ledine, ta s druge strane, evo puca prema tamo. Ej! Joža! Joža! Jel ko tam? Jel tam ko čovjek? Recimo, nek se makne tam. Jel ko tu? Gdje? Hej! Hej! Nemre mene Josip pobići. Jesi? Veliki ili? To drugi, ja? Nema jeba. Gdje je ovaj? Da nema jeba, još jedan bila. Je taj isto veliki. Gdje je Joža? Da nije to taj? Ostale kuj. To je taj bok. Kur je skočil? Nije to cuci koji. Pa to je taj jebate. Jesi ga pogledao uopće? Gdje krv ima? Ima. Ček, to je isti jebate. Kuj? Skočila kada je evo prešao, na tamo je otišao unutra. Evo krv vodi tamo ono, ispod one branjevinice. Onda ja može isto. A? Krviš da je? Jako je. A to je taj Joža. Koga? To ljudi puca.
pucaš ili on prema svim? Pa su vidjeli ovo? Jel' palo? Ne, ovdje je u druge jame. Jesi ruknuo? Ne vidiš? Jesi ruknuo? Da. Ko je pogledao ovoga tamo? Ja. Ti? Gdje nisi ovo možda? Da sam sad pucao. Ne, ja sam prvi pucao. Prvi je pogoda da mi je dobro. Ma kakvi? Kaj makaki, gdje si ti Onda bio? prejša, znaš kako? Gdje mi 2 metka posudi? Je, još je ranio, sad idemo po krvi. Tu prema Cuckom. Još je ovaj pucal negdje do 2 puta. Ovdje je to su vjerojatno pucali po ovimi. Dvije velike istotinje su gore prešla, ovo 3 su. Gdje, odavde misliš?